O sportu ćemo pred kraj dnevnika. Ženska rukometna reprezentacija Hrvatske na nedavno završenom evropskom prvenstvu osvojila je bronzanu medalju. To je rezultat koji ni najvatreniji navijači Hrvatske nisu očekivali. Ipak, generacija predvođena rukometašicom BH Korjena stigla je do pobjedničkog postolja. Ćamila Mičijević za O kanal govori o svojim počecima u rukometu i primoranju da svoj životni put nastavi u Hrvatskoj, a ne u Bosni i Hercegovini. Hrvatska je na Euru napravila veliko iznenađenje, a mnogi apostrofiraju Ćamilu Mičijević kao X faktor u ovom uspjehu. Dobri duh hrvatske reprezentacije, kako je zovu, nije imala tako lagano djetinjstvo. Rođena je u njemačkom Heidenheimu, dok su joj roditelji bili u izbjeglištvu zbog rata u Bosni i Hercegovini. Ipak, vrlo brzo su se vratili u rodni grad njenih roditelja, Mostar. Rukomet sam počela trenirati možda u 4. razredu osnovne škole, tu u Lokomotivi našoj mostarskoj. Ja znam najbolje odakle smo počeli. Počeli smo iz sjevernog logora gdje je na betonu trenirala i poderala stotinu patika. Kad ti dijete postigne jedan uspjeh, jednu medalju, onda ti to sve zaboraviš. Potrebne uslove za treniranje i sportsko usavršavanje Ćamila u Mostaru nije imala, kao nažalost ni mnogo drugih talenata, pa je bila primorana da svoj životni put nastavi u Hrvatskoj. Dobila sam ponudu tada od Riječkog zameta i jednostavno uz to vezala se i ponuda reprezentacije. Ja sam prihvatila, željela sam da moja karijera ide uzlaznom putanjom, odlučila sam tako i nisam se pokajala i izgleda da mi je krenulo drugi. Ćamila je igrala odlično na evropskom prvenstvu. Sa 35 postignutih pogodaka je bila treći strjelac prvenstva iza Norvežanke Nore Mork i Crnogorke Jovanke Radičević. Rukometašica, koja je ovih dana izazvala brojne reakcije i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, trenutno nastupa za francuski Metz i, kako kaže, pažnja joj prija, ali još ne razmišlja o promjeni sredine. Ja sam zadovoljna svojim statusom trenutno u francuskom Metzu, tako da ne tražim baš promjenu tog kluba, ali vidjet ćemo kako će ponuda biti, da li će me nešto zanimati više od toga i odlučiti poslije nove godine. Mi bi željeli da ovo što se dešavalo sa ovim komentarima, Ćamile, ne bi li malo utjecalo na ljude da pokrenu ta naš rukomet i tu našu reprezentaciju. Ako je uspjela imalo, mi smo zadovoljni. Ćamila je dokaz kako se do uspjeha stiže predanim radom i odricanjem. Ćamila je do uspjeha došla zaobilaznicom, a nama ostaje da se nadamo da će vlasti u ovoj zemlji konačno nešto uraditi za talentovane sportiste, kako uspjehe ne bi nizali pod zastavama drugih država.